Tri savjeta koje bi ja vama dao da na dnevnoj bazi radite, a da imate puno bolju šansu da utonete u dublji i kvalitetniji san. Na prvom mjestu ću vam reći da molim vas pokušajte u svakom danu spavati i zapravo leći spavati u isto vrijeme. To bi bilo idealno između 10 i 11 sati navečer za veliku većinu osoba. Drugi savjet koji će vam biti, molim vas, nemojte 3 sata prije spavanja ništa jesti, jer hrana koju konzumirate unutar 3 sata prije spavanja može vam značajno pogoršati kvalitetu spavanja i uspavljivanje. I na trećem mjestu ću vam reći, apsolutno u zadnjem satu prije spavanja nemojte, ako ikako moguće, gledati televiziju, internet, mobitel, laptop, jer ono plavo svjetlo iz uređaja koje mi svakodnevno gledamo značajno negativno utječu na kvalitetu i razinu našeg spavanja i samoga, naravno, uspavljivanja.